Dobrodošli predivni svjetlosnici u video o meditaciji tišine srca. Meditacija tišine srca je izuzetno jednostavna meditacija koja nam donosi neizmjerno puno darova. Svakodnevnim ulaskom u tišinu vlastitog srca vježbamo staviti fokus na naše srce kako bismo živjeli iz srca. Možemo biti na dugogodišnjem putu duhovnog rasta, razvoja ili kako se to popularno kaže, rada na sebi, a ne spoznati svoju vlastitu prirodu, a ne spoznati svoju svrhu, svoj smisao postojanja. Možemo se stalno gubiti i ne vidjeti koja je to moja strast. I to se događa zato što nismo naučili živjeti iz srca. Tajna našeg postojanja je u našim srcima. I cijeli život možemo živjeti iz uma, ali zar je to stvarno život? Život počinje tek kad se prebacimo u srce. Je taj koji prosuđuje. Za uvijek postoji dobro, loše. Stalno nečega bježi, nečega se boji, od nečega se skriva ili za nešto se grčevito drži, za neke ugodne stvari ili slično. No kada naučimo i izvježbamo promijeniti težište našeg postojanja koje je u našem umu i prebacimo ga u naše srce, u energetski srčani centar, u samo središte, tada postajemo slobodni od vlastite težine uma. Da, jer kad živimo iz uma, naš život se čini težak. I jest težak, zato što je nama prirodno stanje življenja iz srca. I tu dolazi lakoća, jer je to nama prirodno. U srcu se susrećemo sa onim najintimnijim dijelovima nas, onim najskrivenijim dijelovima nas, kojih se čak možda i malo sramimo i ne želimo da niko dođe do tu i skrivamo ih, da ih niko ne vidi. Ali upravo tu, u samom središtu našeg srčanog centra, je naša ljepota. Ljepota našeg postojanja. Tu se skriva ta tajna našeg postojanja i upravo tu otkrivamo svoju svrhu i svoj smisao. Prosječan čovjek svoje težište postojanja ima u umu. I racionalan je. I u redu je da koristi svoj ali ne da ga koristi na način da živi kroz svoj je potrebno koristiti, aktivirati i deaktivirati po potrebi. No međutim, naše težište postojanja je u umu i to čini disbalans u našem tijelu. Ako vam je težište u umu, onda su u disbalansu i srce i donji dijelovi tijela. No međutim, ako prebacimo težište našeg postojanja u srce, onda smo u potpunom balansu. Ako ste osjetili kako je u blizini novorođene djece, jako vam je lijepo i jako se nekako drugačije osjećate. To je upravo zbog toga što je naše prirodno stanje živjeti iz srca. A to nas uče malena dječica, jer oni još nisu prebacili svoje težište u već žive onako kako je prirodno za svakog čovjeka. Svakodnevnom meditacijom u tišini vlastitog srca mi treniramo sebe da svoj fokus vraćamo u srce i da se dogodi taj jedan trenutak kad ćemo progledati srce. Ono što želimo je gledati očima srca, mirisati kroz srce, slušati srcem, komunicirati sa okolinom, s vlastitim srcem. Želimo cijelim svojim bićem disati kroz srce i živjeti srcem. Tek tada ćemo spoznati onaj dubinski, istinski mir s kojim znaš da je sve u redu. Jer srce nije u strahu, srce voli i to je to. Nema, tako jednostavno, srce voli i to je to. A je taj koji uvijek u strahu od budućnosti, u toj nekoj anksioznosti ili vrti stare scenarije pa uđe u sram, krivnju iz prošlosti. U srcu toga nema. Srce, kad živimo srcem, uvijek smo ovdje i sada. A to je ono što želim svima nama, da živimo svojim srcem. Stoga dođi s nama
trenirati. Kao što treniramo naše mišiće u tijelu, tako je potrebno da je treniramo, da svoje težište postojanja iz uma prebacimo u srce. Potrebno je to neko vrijeme da to se pomicanje težišta dogodi samo od sebe i potrebno je da budeš ustrajan kako bismo naučili živjeti u srca. Svako jutro u 6 sati putem Zoom platforme imamo meditacije u tišini vlastitog srca. I te meditacije traju do 30 minuta. Sebi trebaš pokloniti 30 minuta dnevno. Biti ustrajan i samo promatrati kako ti se život mijenja, jer sigurno će se život mijenjati. Energija naše grupe čini taj cijeli proces dubljim i intenzivnijim, a isto tako daje jednu dozu stabilnosti i sigurnosti. I u grupi se uvijek osjećaš podržano. I podržan si na svome putu srca. Ali ako ti vrijeme meditacije ne odgovara, voliš malo duže spavati ili ideš na posao, imamo i snimke meditacija. Stoga nema opravdanja, jer samo naš um je taj koji radi opravdanja i uvijek nađe neki razlog zašto ne. Jer um je taj koji nas odvaja od cjeline, a srce je ono koje nas povezuje međusobno i povezuje sa cijelom cjelinom. Stoga svako jutro u 6 sati ujutro pridruži nam se u meditacijama tišine vlastitog srca i otkri svoj smisao postojanja, otkri tu ljepotu života, otkri tu svoju unutarnju ljepotu življenja. Vidimo se i da svi zajedno živimo puninu svog postojanja u cjelini. Namaste.